Lijep pozdrav, ja sam Dražen Vukelić, kineziolog, vlasnik fitness centra Top Form u Rijeci kod kazališta. Danas izvodimo vježbe sa gidijom, pa imamo prvu vježbu za trapez. Krenimo. Imamo raskošni stav u liniji ramena ili nešto šire. Podižemo laktove iznad visine ramena i privlačimo gidiju do brade. Vježbu izvodimo tako da podižemo gidiju do brade, izdisaj, i spuštamo dolje ruke, udisaj. Vježbu izvodimo 10 puta. Dolje udisaj i gore izdisaj. Sljedeća vježba. Imamo blagi jahači stav i lagano krećemo s tom vježbom. Svi ga podižemo ruke izvršajem puka, tako da podižemo gidiju u visini čela ili do linije ramena. Spuštamo ruke i koristimo udisaj, podižemo ruke i koristimo izdisaj. Sljedeća vježba dižemo ruku 5 puta, koristimo kukove, koristimo ramena, dolje ponovo udisaj i dok podižemo ruku koristimo izdisaj. Vrlo je važno da ovu vježbu izvodimo sa balansom kukova i ramena. Bravo. Vježba se lagano i tečno i važno je da osjećamo balans u svome tijelu dok izvodimo vježbe. Budimo redoviti u vježbanju i trudimo se i rezultati tako neće sigurno izostati. Lijep pozdrav iz Top Forma!